Nakon što smo se upoznali sa konstruktorima i destruktorima, ajmo vidjeti kako još možemo koristiti ovako naše klase. Danas ćemo pričati zato o kloniranju klasa. Vam reći da ima stol i da ima ime. Naziv, možda bolje. I pri konstruktu naziv će biti stol. I tu ćemo this jednako naziv, jednako naziv. I ok. I sad, radimo novi stol. I njega ćemo nazvat igra. Jednako je new stol, ima četiri noge i zove se igra. Pazite, ovo sam Construct Destruct uradio, tako da prvo ću ja lijepo ovo kopirat. Vratit ću se kako je bilo. Tako, to ću saveat i napravit ću save as clone.php gdje ću upravo kopirat ovo. Ok, sad možemo nastaviti. I imamo tako. I sad ako ja kažem Igor naziv, da vidimo što će da. Znači clone.php i Igor. I to je ok. Naziv stola Igor. Sad ako ja stavim to Benić jednako Igor i kažem Benić naziv je Benić, i onda opet ispišemo ovo. Tu ćemo staviti jedan echo bar. I evo, kao što vidite, naziv sam uzimao iz ovog dijela, ne iz ovog. Iako sam njemu namjestio novo ime. Zašto se i ovome promijenilo? Pa i ovo mi se promijenilo iz razloga što ovo je samo jedan pokazivač, odnosno referenca. Znači ovo pokazuje na ovo. Tako da ako ovome mijenjamo naziv, u biti mijenjamo i njemu. To nije kloniranje. Kloniranje bi bilo kada bi ja ovdje promijenio naziv, ovome bi ostao isti, a ovome bi se mijenjao. Jer bi pri početku uzimao sve vrijednosti od ovog, a onda bi se mogli mijenjati. Pa ajmo vidjeti za to. Dodat ću ovdje još jedan red i sad ću reći clone je clone Igor. I kažemo clone name klonirani stol Igor. I sad kažem opet da mi ispiše naziv. I vidite ostaje ovaj tu. Kog smo mi naravno ovdje već promijenili, ali da provjerimo. Ajmo ovdje naziv, na name. I ajmo sada ovdje to staviti i stavit ćemo jedan ovaj. I vidite, znači, prvo ispisamo naziv iz ovoga, što je Benić, jer smo ovdje to promijenili. Zatim klon, i to je klonirani stol Igor. Još jedna fora, kod ovog je isto ovakva funkcija, samo ćemo imati klon. I šta sad možemo napraviti? Ovdje možemo reći, čim ti kreiraš, napravimo kreiran stol. O, i neka i ovo bude. Kada se klonira, napiši mi
planiram sto. I sad vidite, križili smo stol. Prvo mu je bilo ime Igor, promijenili smo mu Benić. Klonirali smo stol. Opet ispisali iz ovog početnog križenog stola i naziv. A zatim naziv od kloniranog stola, koji je klonirani stol. Znači vidite takvu jednu foru koja dosta dobro može doći i u programiranju kada neki objekt želite ponovo iskoristiti, a opet u novom objektu nešto malo promijeniti. No dobro, ovo je bilo to o kloniranju, vidimo se u sljedećem tutorialu. Ćao ljudi!